Dobro večer, dobrodošli na još jedno druženje u serijalu Urbani mistik. Danas diskutiramo, nastavljamo diskusiju na temu načela duhovnog zajedništva. Čitamo iz knjige 64 načela duhovne zajednice Bhakti Tirtha Swamija. I objasnili smo zapravo u uvodnom predavanju prošli tjedan kako je zapravo nastala ova knjiga i zašto je ona važna. Također smo diskutirali o tome da svaki oblik interakcije, posebno interakcija koja je na neki način svakodnevna sa istim osobama, možemo nazvati nekom vrstom zajednice. I zanimljivo je da ta interakcija, odnosno razmjena ljudi koji su na istom duhovnom putu se smatra jednim od izuzetno važnih aspekata primjene bhakti joge. Dakle, pisano je, to sam spomenuo, 64 oblika primjene bhakti joge i među njima se pet smatraju izuzetno važnim jer imaju izuzetan potencijal, odnosno izuzetnu duhovnu moć ili izuzetnu moć duhovne transformacije, možemo to tako reći. Tako se spominje nešto što smo i zadnji put diskutirali, drugo načelo je zapravo pjevanje svetih imena Boga kao izuzetno djelotvorna duhovna praksa. Ispričavam se. Kao izuzetno djelotvorna duhovna praksa, zatim život na svetom mjestu ili mjestu gdje žive osobe svetog karaktera. I takvim mjestom se nazivaju također mjesta na kojima se odvija neprekidno služenje Boga, što se naziva Nitya Seva, ili mjesta gdje Bog očituje svoje duhovne djelatnosti. Zatim redovno proučavanje duhovne literature, kao što je vedska literatura Bhagavad Gita, Shrimad Bhagavatam, ili bilo koja literatura koja se bavi slavljenjem Boga. Zatim, mjesto gdje se obožava Bog i također druženje sa osobama svetog karaktera. Tih pet oblika prakse bhakti joge se smatra izuzetno djelotvornim, izuzetno moćnim. I vrlo često, ali zapravo vrlo često se pojam druženje ističe kao najvažniji čimbenik duhovne prakse. Kad govorimo o druženju, onda ponavljam, to ne znači boravak u istom prostoru, boravak na istom mjestu i nekakve uobičajene razmjene koje su svjetovnog karaktera, već pod pojmom druženje se podrazumijeva prilika ili mogućnost za slušanjem o duhovnim temama i također prilika ili mogućnost za razmjenom duhovnih tema, za postavljanje pitanja, otvaranjem uma ili srca i tako dalje. I u tom kontekstu, da bi na neki način osigurao takve mogućnosti, Bhaktivedanta Swami Prabhupada, koji je, možemo reći, u modernom vremenu jedan od najznačajnijih eksponata duhovne tradicije bhakti, je u svojim misionarskim djelatnostima, posebno na zapadu, ali i u Indiji,
osnovao preko 108 instituta, škola, ašrama, zajednica, upravo s tim ciljem da bi omogućio ljudima susret sa osobama koje njeguju sveti karakter i koje zapravo žive, koje nastoje živjeti u skladu sa načelima svetog karaktera. Što je zapravo izuzetno važno. Netko od pravopadinih učenika je komentirao kako je Prabhupada izgradio kuću u kojoj cijeli svijet može živjeti. Naravno da nije izgradio tako veliku zgradu ili objekt super mamutica ili super super Andrija ili tako nešto, već je postavio temelj za stvaranje zajednica u kojima se svaki čovjek može osjećati dobrodošli. U smislu da su načela tih zajednica temeljena na duhovnom poimanju života i svijeta. I također načela takvih zajednica, kao što ovdje čitamo, počivaju na ideji njegovanja duhovnog znanja kao najvažnijeg aspekta. I stoga je u biti treće načelo o kojem govori Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur, točnije koje komentira Bhaktitirtha Swami, sljedeće: svatko tko ne služi Harija, svevišnju božansku osobu, neuk je i ubojica je samoga sebe. Što to znači? Ako saznajemo da iz vedske literature da smo vječna duša, dakle vječno biće koje nije podložno smrti, tijelo da, ali nije duhovno biće ne, kako je moguće da netko onda bude ubojica duše ili kako je moguće da duša umre? Zapravo radi se o metaforičnoj izjavi koja ukazuje na to da osoba koja ne djeluje u skladu s ovim načelom, nažalost, propušta potencijal ili mogućnost ljudskog oblika života. Bhaktitirtha Swami komentira kako Vede objašnjavaju da se egzistencija u fizičkoj realnosti uspoređuje sa boravkom u nepreglednom oceanu materijalnog postojanja i da je ljudski oblik života brod, dobar brod koji možemo preći preko tog oceana materijalnog postojanja. To znači da u ljudskom obliku života možemo postavljati izuzetno važna pitanja i u ljudskom obliku života možemo zapravo naučiti vrlo lako živjeti život nesebičnosti ili život predanosti Bogu. Život služenja Boga s nesebičnom ljubavlju. Što je zapravo najveći samointeres svakog živog bića. Kroz različita predavanja diskutiramo o tome da je najsuštinska potreba svakog živog bića prema ili čista ljubav prema Bogu, prema Pumartho Mahan, odnosno potreba za zadovoljstvom. A ta potreba za zadovoljstvom, točnije za ljubavlju, je ostvariva jedino kroz čisto nesebičnu ljubavnu predanost prema Bogu. Božja ljubav je uvijek čista i predana svakom živom biću, ali kada mi postanemo oslobođeni sebičnosti, tada možemo doživjeti iskustvo primanja te ljubavi i bivanja oplemenjeni tom ljubavlju. I u tom kontekstu je ovo načelo izuzetno važno, dakle ono je metaforično. Osoba koja ne djeluje u služenju Boga se smatra neukom i samo ubojicom, ubojicom vlastite duše. Dakle, u tom kontekstu govorimo o toj temi. Zvuči jako dramatično, ali ideja je
ukazati na važnost zapravo djelovanja u nesebičnoj ljubavi. Tako, u načelu zapravo Bhaktivedanta Swami komentira opisujući ovo načelo, objašnjava, ovako gledamo to iz drugog ugla. Kada se sretnemo nekog tko zapravo nije na duhovnom putu i tko je zapravo involviran u različite vrste aktivnosti koje su čak štetne, trebamo osjećati veliku samilost, a ne srdžbu. Jer shvaćamo da takva osoba povrijeđuje samu sebe. Ako se prema suprotstavljenim mišljenjima ophodimo samilosno, time potičemo ljubav i devociju. Često izazovemo suprotan učinak pristupajući određenom problemu na način koji navodi na djelovanje s razine lažnog ega. Stoga nas osoba neće čuti, a njezin će ego uzvratiti napadom, stvarajući tako veliku pomutnju. Stoga osoba na duhovnom putu nikada ne bi trebala poricati stvarnost. Dužnost nam je kao duhovnim znanstvenicima da pomno istražujemo, ali želimo otkrivati ljubav, a ne pogreške. Na taj način gledamo gdje možemo donijeti ljubav i kako možemo pomoći djelujući samilosno. On također navodi primjer osobe koja postaje ovisna o narkoticima, o alkoholu ili tako nečem. Dakle, mi imamo slobodnu volju i ta slobodna volja može biti prekrivena određenim utjecajem strasti, neznanja ili vrline. Ako je naša slobodna volja prekrivena utjecajem neznanja, najčešće ćemo je zloupotrebljavati i tu izvornu potrebu za ljubavlju o kojoj govorimo ćemo pokušati kompenzirati osjetilnom ugodnom pod utjecajem neznanja, a to je najčešće intoksikacija. Dakle, osoba koja se intoksicira, koja je ovisnik o opojnim sredstvima, o alkoholu i tako dalje, uništava samu sebe. Dakle, uništava vlastito tijelo i suptilno i grubo. Uništava, i svoju egzistenciju i ugrožava egzistenciju osoba koje ju okružuju. I nerijetko se događa da takva osoba zapravo ne samo da sebe dovodi u teško stanje, već i svoju okolinu dovodi u teško stanje. Jer kada postanete ovisnik, onda bez određenog stimulansa ne možete živjeti, a u nemogućnosti da osigurate taj stimulans, spremni ste na sve. Znači, ako ga ne možete platiti, onda ćete ukrasti što god već. I u tom kontekstu ćemo možda početi lagati i ponašati se neiskreno, nepošteno i tako dalje i tako dalje. Dakle, takav način djelovanja je samoubojstvo u izvjesnom smislu. Štetno je za ono ko djeluje i za njegovu okolinu. Iz duhovne perspektive jednako tako osoba koja zapravo ne živi u skladu sa načelima duhovne predanosti djeluje na vlastitu štetu i najčešće na štetu svoje okoline. Dakle, mi možemo reći da, ali u čemu je problem? Ja sam slobodno biće i biram konzumirati i ne znam, mesnu prehranu. To znači da neko drugo živo biće mora patiti da bismo mi sebe prehranili, a to nije nužno potrebno. Što znači da je to jedna vrsta zlouporabe slobodne volje koja nanosi štetu nekom drugom, bol, patnju, štetu nekom drugom živom biću. I u konačnici to nanosi i nama bol i patnju, čak i ako tog nismo svjesni u tom trenutku. E sad, Bhaktivedanta Swami ovdje sugerira, ok, to je činjenično stanje i ne trebamo bježati od toga, ali
toj situaciji možemo pristupiti s osudom ili s ljubavlju. Ponekad Prabhupada komentira i naziva znanstvenike nitkovima. I to zvuči jako osuđujuće. Ali kada Prabhupada to govori u određenom kontekstu, onda govori u kontekstu kako u ime znanosti često zanemarujemo baviti se najsuštinskim pitanjima, a to su upravo pitanja tko sam ja, otkud dolazim, koji je smisao života, već se bavimo eksploatacijom prirodnih resursa na štetu nas samih, na štetu cijelog planeta i tako dalje i tako dalje. Dakle, nije dovoljno samo definirati biznis plan i odrediti želim se baviti poljoprivredom, uzgajat ću tu i tu kulturu, za to i to mi treba toliko i toliko zemlje, pa ću me skrčiti, ne znam, 1000 hektara amazonskih šuma da bi se mogli uzgajati nešto od čega ćemo napraviti biznis. To može biti ideja i dobar biznis plan, ali da bi se on ostvario, jako puno čimbenika mora biti uključeno, uključujući i znanstvenike određenih profila koji će reći da to se treba ovako napraviti, to se treba ovako napraviti. Stoga, iskoristiti visoko obrazovanje da bismo učinili tako nešto što je zapravo privremeni materijalni interes jedne male grupe ljudi na štetu, trajnu, dugoročnu štetu mnogih drugih živih bića je suludo. I stoga zloupotreba znanosti za tako nešto, Prabhupada to definira kao nitkovluk. I u tom smislu je jako važno da razumijemo da ljubav nije uvijek romantična, nježna, blaga, kako bih to rekao, sentimentalna. Ljubav roditelja se nekad očituje i kao postavljanje određenih granica koje se možda djetetu u tom određenom trenutku neće svidjeti. Ali, zato što roditelj ima dalju percepciju i puno bolje zna što je opasno za dijete, će postaviti određene granice za dijete kako bi ga zaštitilo od vlastitog neznanja ili vlastitog neiskustva, možemo to tako reći. Jednako tako, kada govorimo o pristupanju određenim životnim izazovima kroz aspekte ljubavi, to ne znači nužno da je ta ljubav uvijek nježna i sentimentalna. Ali ideja je da primjena ljubavi mora biti uvijek na način da razmišljamo o krajnjem dobru drugih. Ne o krajnjem dobru sebe primarno ili privremenim benefitima sebe, već o krajnjem dobru drugih. I također ta primjena ljubavi se očituje na različite načine, sukladno i našoj svjesnosti i našoj poziciji u društvu, zajednici nekoj koju djelujemo i tako dalje. Dakle, obitelj je, rekli smo, nukleus, ta neka najmanja zajednica, gdje čim postoje dvije osobe koje svakodnevno imaju interakciju i razmjenu, to je neka vrsta zajednice. I to je početak nekog zajedništva, možemo to tako reći. I u tom smislu je jako važno, kao što smo rekli zadnji put, da osvijestimo važnost ovih duhovnih načela, jer su ta duhovna načela trajna vrijednost. Znači, to nije nešto što je privremeno, što vrijedi neko vrijeme za neku grupu ljudi, već je univerzalna trajna vrijednost. I ukoliko je prepoznamo kao takvu, onda možemo razumjeti kako te trajne vrijednosti postaju zapravo jako čvrsti stupovi zajedništva, a zajedništvo primarno znači mogućnost da svi sudionici rastu. To je zapravo cijela ideja. Kao što smo već rekli, da se jako često u filozofiji Bhakti koristi taj termin sadhu sanga ili društvo svetih osoba, druženje kao
vrlo važan aspekt duhovne prakse, druženje kao uvjet stjecanja određenih osobina i tako dalje, s kim si, takav si. Prabhupada jako često govori, ako se družimo sa određenim profilom ljudi, vjerojatno ćemo razviti takve sklonosti. Ako se, kad govorimo o druženju, onda ponavljam, to ne znači samo boravak u istom prostoru, već duboke razmjene koje uključuju i emocionalne razmjene i tako dalje i tako dalje. Ako se emocionalno dajemo u neku razmjenu, onda je prirodno da poprimamo te takve određene karakterne osobine. Stoga, u duhovnom smislu je jako važno da svi sudionici, dionici, kako god se to kaže, zajedništva, iskreno prepoznaju te čvrste univerzalne duhovne vrijednosti i ulažu napor kako bi ih oživljavali sve više i više u svom životu. Tako Bhakti Tirtha Swami komentira i sugerira četiri, kako bih to rekao, kako ih on nazvao, četiri alata ili tehnologije koje mogu jako puno pomoći u bilo kojoj vrsti zajednice, ponajprije ako se radi o njegovanju duhovnog zajedništva ili nekog trajnog zajedništva koje je nešto što želimo investirati svoju energiju, vrijeme i dati sebe u to. Iz toga kaže, prema svakom koga susretnemo, ponašamo se kao da uspjeh našeg duhovnog života ovisi o kvaliteti našeg odnosa s tom osobom. Onako. Dakle, ok, rekao sam da zajednica znači primarno nekakva redovna, sustavna interakcija sa istim osobama koje nas okružuju, s kojima dijelimo život na neki način. To može biti zajednica na poslu, obiteljska zajednica, zajednica kvarta, ulaza zgrade, što god već. Ali u ovom kontekstu mi diskutiramo o zajedništvu u duhovnom smislu kao zajednica kao medij duhovnog rasta svih onih koji su uključeni. I ovdje Bhakti Tirtha Swami daje taj primjer kada s osobama kojima imamo interakciju, kada im pristupamo na način kao da uspjeh našeg duhovnog razvoja ovisi o toj osobi, onda to samo po sebi implicira da ćemo biti jako, jako pažljivi u tim razmjenama, da ćemo biti u tim interakcijama, da ćemo pokušati biti budni, duboki, posvećeni, ljubavni i tako dalje. Kasnije ću spomenuti još jednu koja je zapravo slična, mogu je odmah pročitati, to je zadnja od tih tehnika ili tehnologija. Treća je, razmišljajte o osobi koju najviše volite, koja vam je najbitnija, najdraža u životu, i trudite se prema svakome ophoditi s istom ljubavlju i pažnjom. Zvuči zanimljivo, zar ne? Kao dobar izazov. Imamo ove izazove na društvenim mrežama. Izlijevanje kante leda po sebi. Razbijanje jaruna i okupati se na minus dva u jarunu. To su kao super izazovi, ali mislim da je ovo malo ozbiljni izazov. Izazov koji može donijeti puno više vrijednosti od ovih izazova koje sam naveo. Dakle, on kaže ovako, ponekad nam je u našoj materialističkoj svjesnosti teško shvatiti ljubav. Ne možemo čisto voljeti dok se ne oslobodimo sveg osjetilnog uživanja i materijalnog tijela, jer je čista ljubav svojstvo duše. Kao jedan od načina da razvijemo tu ljubav, možemo razmišljati ili misliti na osobu koju najviše volimo, i tu ljubav proširiti na interakcije s drugim ljudima, posebno s onima s kojima imamo redovnu interakciju. Zamislite da neko koga duboko volite ulazi u sobu. Kako biste se ponašali? Što biste mislili? Što biste učinili? Što biste osjećali? Što biste rekli? Onda isto to ponašanje primijeniti na one s kojima se redovno susrećemo. To je drugo načelo.
odnosno treće. Drugo načelo, neizbježno je da u interakciji s ljudima dođe i do konfliktnih situacija. To je neizbježno. I Bhaktisiddhanta Swami je jako radikalan u ovom smislu i kaže: na sve konfliktne situacije ili sukobe pokušajte gledati kao na vlastitu pogrešku. Ne znam kako je izvodniku na engleskom napisano. Kada vidimo da netko do koga nam je stalo pati, odmah poželimo nešto učiniti da mu pomognemo. Spremni smo pogledati u svoje srce i ponizno se zapitati što mogu učiniti. Divno je kada jedna od osoba uključenih u neki konflikt, kada je dovoljno jaka da misli ne želim se svađati, ne želim biti destruktivni čimbenik u ovom, to je moj dodatak, zbog ovog problema, niti ću dopustiti da me nadvlada povrijeđenost ili lažni ego, želim shvatiti što sam mogao učiniti kvalitetnije i što sada mogu učiniti kako bih stvorio veći osjećaj ljubavnosti, devocije u ovoj zajednici u kojoj je konflikt nastao. I također u mom služenju. Ako možemo pristupiti s takvim sustavom, s takvim stavom, ponekad ćemo uvidjeti koliko smo zapravo često u krivu u kontekstu percepcije realnosti, možemo to tako reći. Kad ćemo vidjeti kako su naše riječi pogrešno protumačene, ali ovo nam znanje može pomoći da u budućnosti u sličnim situacijama pristupimo na drugačiji način, na kvalitetniji, konstruktivniji, ljubavni način. Možda ćemo također shvatiti da smo mogli izbjeći cijelu situaciju. I četvrto načelo, shvatiti da ljudi u vašoj sadašnjem okruženju ili zajednici u kojoj živite mogu vrlo lako biti ljudi s kojima ćete preživjeti život i koji će biti s vama u vrijeme smrti. Nema slučajnosti. Krišna upravlja svima. Znamo da u svakom trenutku možemo napustiti tijelo. U mnogim slučajevima napustit ćemo tijelo u društvu osoba s kojima sada živimo. Sve što se odvija u našoj svjesnosti odrediti će što će se dogoditi kada duša bude spremna za odlazak. Zato sve one s kojima se družimo trebamo ozbiljno shvatiti i razmisliti kako povećati bhakti, ljubavnu predanost, što je više moguće. Dakle, to su četiri tehnike koju Bhaktisiddhanta Swami sugerira kao način primjene ovog trećeg načela. Dakle, rekli smo da je treće načelo neka vrsta isticanja važnosti ljudskog oblika života i pročitat ću ga još jednom. Svatko tko ne služi svevišnju božansku osobu neuk je i ubojica je samog sebe. Najčešće većinu stvari koje radimo krivo u životu radimo ih zbog neznanja. Ne zbog tog što smo nužno jako loša osoba. Također, određeni izazovi s kojima se susrećemo, koji su rezultat nečistoća našeg srca, kao što su zavist, požuda, pohlepa, iluzija, srdžba, srdžba ili ljutnja, ludilo, su također produkt neznanja. I u tom smislu, Prabhupada često govori da neznanje nije opravdanje. Neznanje je grijeh. A grijeh je definiran kao agonija uma u nedostatku ljubavne razmjene s Bogom. Dakle, svi problemi s kojima se susrećemo su, nažalost, korijenski povezani s tom činjenicom. Kada ne živimo u svojoj prirodi, prirodno svoj život, tada smo skloni činjenju pogrešaka, skloni smo neznanju, skloni smo često autodestruktivnom djelovanju.
u nedostatku duhovnog znanja mi zapravo svi živimo život koji nije prirodan. Jer najprirodnije stanje za živo biće je djelovati u razmjeni ljubavi s Bogom, koja se očituje kao razmjena nesebičnog stava služenja prema drugim živim bićima. Taj nesebični stav služenja se očituje kao empatija, kao podrška, kao empatija suosjećanje, kao podrška, kao konstruktivni čimbenik koji na neki način pokušava biti taj konstruktivni, pozitivni utjecaj u nekoj interakciji. To je zapravo izuzetno važno. Budući da često u kontekstu primjene bhakti joge se spominje taj pojam druženja i budući da je zapravo Prabhupada primjenjujući ova načela svoju misiju na zapadu, misiju misionarsku misiju dijeljenja ovih vrijednosti ovog znanja učinio kroz medij takvih zajednica i s obzirom se ističe važnost takvih zajednica, često zanemarujemo da su ova načela zapravo suštinski principi zajedništva. Ne samo, kao što sam već rekao, boravljenje na istom mjestu ili čak niti dijeljenje istih ideala, možemo to tako reći. Jer često ćemo primijetiti da čak i u duhovnim zajednicama koje aspiriraju ka nečem jako uzvišenom, se događaju mnogi propusti koji su baš ono jako banalno elementarni, koje u principu naučimo u vrtiću i osnovnoj školi rješavati. Baš onako banalne stvari. Daću primjer. Od najranijeg djetinjstva, ako odrastamo u nekakvom zdravom okruženju, onda ćemo naučiti da sebičnost nije ok. Da ne. Da je važno dijeliti, razmjenjivati. Naučit ćemo da naše potrebe, naše želje, naši stavovi nisu apsolutni i da nisu važniji od želje, potrebe i stavova drugih. Da su želje, potrebe i stavovi drugih jednako važni kao i naši. To su stvarno elementarne stvari koje učimo i kroz obiteljski odgoj i u vrtiću. Evo, Ivana je teta u vrtiću, pa zna. Naravno, ti si prosjetni radnik godinama bio, bivši. I netko može biti jako talentiran sportaš i dobit će posebnu podršku, ali ne na račun drugih, za ne. I drugi će dobiti podršku da se ne osjećaju, jer neko, ako je netko prirodno talentiran, netko nije, samim tim se osjeća možda manje vrijednim ili uskraćenim za nešto. I uloga pedagoga je da da osjećaj tom djetetu da ono nije ništa manje vrijedno ako nema taj talent koji se ne izražava na taj način i da u njemu pronađe talent za nešto drugo. Netko može biti izuzetan atletičar, jako snažan i brz i tako dalje, može trčati ili skakati preko prepona. Netko drugi može biti izuzetan stalno tenisač, recimo, ili šahist. Dakle, to su kao iste grane djelatnosti, odnosno sport, recimo, ali su drugačije discipline i zahtijevaju drugačije vrste kompetencije i talenata. I u tom smislu ideja je da svatko od nas ima neke talente i ti talenti su nešto što možemo dati kao doprinos nekoj zajednici. I to su stvari koje učimo zapravo od najranijeg djetinjstva. Međutim, u duhovnoj zajednici se često stvari premjeravaju izvanjski i ako ne postoji ta uniformiranost ili kako bih to rekao, jednoobraznost
Nekad se ljudi osjećaju nesigurno i imaju problem s tim i onda postoji često tendencija nastojanja organiziranja zajednica na jednoobrazan način, gdje se zapravo zanemaruje individualnost osoba, jer ne smijemo zaboraviti da smo mi jedinstvene osobe, individue, o tome ćemo još govoriti kasnije u drugim temama, koje su unikatne, jedinstvene, upravo po svojoj prirodi i svim onim što donose u ovaj svijet i u određenu zajednicu, i u duhovnom smislu, i u smislu tijela koje trenutno nastanjujemo. Stoga je zapravo Preopadina ideja bila neovisna misaonost i samomotiviranost. Dakle, ne ono, moraš razmišljati tako jer je to ispravno i samo se tako može pristupiti određenoj duhovnoj praksi ili što god već, ni na koji drugi način. To su zapravo kriva poimanja duhovnog zajedništva. I zato možemo vidjeti da čak i u duhovnim zajednicama koje njeguju najviše ideale, vrlo često se događaju vrlo elementarni konflikti koji bi trebali biti riješeni davno, davno. I vidjet ćemo kasnije, dva najveća neprijatelja zajedništva je osobna ambicioznost, gdje zapravo ostvarenje određenih materijalnih ciljeva i ambicija zamjenjujemo ostvarenjem duboke unutarnje povezanosti sa sobom kao duhovnim bićem, a to znači onda povezivanje s Bogom kroz odnos ljubavne predanosti koji, ponavljam, se očituje u interakciji s drugim ljudima kao empatija, kao potpora, kao stav služenja, kao kako bih to rekao, ponizni stav služenja, možemo to tako reći. Stoga to je jedan od najvećih izazova i drugi je zavist. A zavist je također materijalna karakteristika. Jer doživljavamo netko je uspješniji od mene, ali ponovo na materijalnoj razini, jer ima tu i tu poziciju, ima te i te mogućnosti, ja ih nemam, i stoga je on u boljoj poziciji nego ja. U duhovnom smislu je to zapravo najveći problem. Često dajem taj primjer koji je jako lijepo opisao René Medvešek, mislim, u svojoj predstavi Brat Magarac, koja otjelovljuje zapravo priču Franja Asiškog, koji je od playboya postao svetac i pokrenuo duhovnu zajednicu. Ljudi koji žele živjeti život nesebičnog služenja, nesebične predanosti. I onda su se neki članovi zajednice pitali, ali zašto baš on? Zašto je baš on u toj poziciji kao nekog eksponiranog? I na to Franjo Asiški odgovara, zato što sam ja najveći magarac među vama. Ako sam ja, koji sam najveći magarac među vama, ako mogu biti opunomoćen na taj način, zamislite kako vi možete biti opunomoćen. To je zapravo bio njegov stav. I to je izuzetno važno da u bilo kojoj vrsti zajednice ne dozvolimo da naše privremene frustracije, nezadovoljstva, tuge ili boli budu uzrok ili destruktivni čimbenik zajedništva. Jako je važno zapravo komunicirati. Jer nekad se možemo osjećati samo umorno. I zbog tog što smo umorni, možemo biti nešto, stalno nešto, mrgut. Znate štrumfa mrguda. Stalno nešto ne valja. I tada je naša odgovornost da se kvalitetno odmorimo i ne maltretiramo druge zbog svog umora. Nekad smo tužni, nekad smo frustrirani, nekad smo gladni, što god. Dakle, neka potreba nije zadovoljena i jako je važno da naučimo komunicirati svoje potrebe na konstruktivan način. Ne ono, ja se osjećam loše i ti si kriv zbog tog, ti si kriv i ti si kriv. I ovo je krivo i ono je krivo. Ne, to je zapravo poanta
ovog preuzimanja osobne odgovornosti. I kada naučimo preuzimati osobnu odgovornost i kada postanemo osnaženi duhovnom snagom, tada ćemo moći prepoznati da čak i kad neko demonstrira takvu vrstu nekonstruktivnosti, prepoznat ćemo da je to zapravo rezultat neispunjene određene potrebe. I da treba pronaći način kako da ta potreba bude zapravo zadovoljena na kvalitetan način. Ali jako je važno istaknuti, dakle, ta osobna ambicioznost i zavis su najveći problemi, zapravo destruktivni problemi u bilo kojem zajedništvu. Kad postanemo zavidni jedni na druge, jer mislimo, a ova osoba više dobiva, više uživa, više mogućnosti ima nego ja, i osjećamo se loše i osjećamo neku vrstu netrpeljivosti prema drugoj osobi zbog toga. Ok, i četvrto načelo. Naučiti se toleranciji jedan je od najvažnijih odgovornosti onih koji su članovi neke zajednice. Meni je jako važno istaknuti da ja ove teme ne diskutiram samo u kontekstu duhovnog zajedništva. Zapravo govorim u kontekstu duhovnog zajedništva, ali ne samo u kontekstu praktikanata nekog duhovnog puta, već kako učiniti bilo koju zajednicu duhovnom zajednicom. E, to je zapravo ideja. Zato sam spomenuo to. Ideje o kojima diskutiramo ovdje, ili načela o kojima, zapravo još važnije, načela o kojima diskutiramo ovdje, su univerzalna načela koja čine da cijeli svijet zapravo može postati duhovna zajednica. Zato sam i citirao tu sintagmu da je Prabhupada stvorio kuću u kojoj cijeli svijet može živjeti u miru i ljubavi. Nažalost, u realnom životu je to veliki izazov, ali načela koja je živio i primjenjivao i prema kojima je zapravo pokrenuo svoje projekte i zajednice su načela koja omogućavaju dobrodošlicu svakomu biti u tom smislu. Onaj tko posjeduje veliku unutarnju snagu i tko čvrsto stoji nogama na zemlji, ne mora biti umišljen. Ne mora se hvalisati, niti na svaki napad uzvraćati braneći se, jer takva osoba nije nesigurna. Kada znamo tko smo, znamo što smo sposobni. Nećemo se osjećati nezaštićeni ili nezbrinuti, jer shvaćamo da uz nas... da su uz nas Krišna i veliki učitelji u prošlosti, iz prošlosti, kako god to nazvati. Rekli smo da se duhovno znanje kroz serijale Bhagavad Gita, četvrto poglavlje Objašnjava, da se duhovno znanje prenosi kroz vjerodostojnu instituciju koja se naziva Guru Parampara, što znači učeničko nasljeđe vjerodostojnih učitelja koji prenose to znanje vjerodostojnim učenicima. Biti vjerodostojni učitelj znači biti vjerodostojni učenik. Ako netko nije vjerodostojan učenik, ne može postati vjerodostojan učitelj. To je jednostavno tako. Biti vjerodostojan, dostojan vjere ili povjerenja onih koji su prenijeli znanje i dostojan tog samog znanja, što znači da primjenjujemo to znanje u svom životu. Kada osoba djeluje na takav način, ona nije samo opunomoćena milošću svog učitelja, već cijelog učeničkog nasljeđa i u konačnici Krišna. Stoga djelovati u skladu sa načelima duhovne znanosti znači biti opunomoćen božanskom moći, a ta opunomoćenost ima neslučajne kapacitete. I zato je ovdje rečeno da netko ko je svjestan tog nema osjećaj manje vrijednosti, niti ima potrebu promovirati svoje slave, jer se to sve, niti se braniti stalno i osjećati se napadnuto, zato što su to sve zapravo simptomi nesigurnosti koja nastaje
kao rezultat odsustva spoznaje iskustva da smo vječno živo biće, djelić Boga, puno znanja i predisponirani za blaženstvo. To je izuzetno važno. Dakle, budući da shvaćamo koliko je moćna naša veza sa učiteljima iz prošlosti, sa znanošću duhovnog znanja i svetih knjiga i vlastitim gurom, duhovnim učiteljem, nećemo se zbuniti poput onih koji su uvjetovani materijalnom energijom. Snažni ratnici, kšatrije, na primjer, ne moraju uvijek uzvraćati nasiljem, jer su svjesni moći svoje snage i posljedica primjene te moći. Osoba vična borilačkim vještinama može s nekoliko jednostavnih pokreta oduzeti nečiji život ili polomiti nečije kosti, stoga svoju snagu koristi samo u krajnjoj nuždi. Slično tome, oni obdareni velikom devocijom imaju sposobnost velike tolerancije, jer im je stalo do ljudi i shvaćaju posljedice uvreda koje netko može učiniti. Ne žele nepotrebno uznemiravati druge, niti njihovu okolinu. Takve osobe posjeduju duboku samilost i postojanu toleranciju, jer žele pomagati, a ne još više odmagati. Ako ne mogu pomoći, sigurno neće izražavati uznemirenje. Oni koji istinu mare za ljude, nastoje im s ljubavlju pomoći da riješe svoje izazove ili probleme. Uzmimo položaj djeteta. Dobar roditelj, svjestan kakva su mala djeca, shvaća da će biti nezrela i da će se prema njima trebati ophoditi strpljivo i pažljivo. Dakle, ako smo racionalni roditelji, onda znamo da od djeteta ne možemo očekivati racionalno ponašanje. Već da moramo biti strpljivi i pažljivi i podučavati dijete kako da postupno nauči biti odgovorna osoba. Najdjelotvorniji način edukacije je vlastiti primjer, zar ne? Ako pričamo, naš iner nije u redu da pušiš, neće baš funkcionirati, nije baš vjerodostojno. Ali ako sami shvaćamo koliko je štetno pušiti i ne demonstriramo tu aktivnost pred djetetom, onda naravno da će djetetu biti puno lakše razumjeti da je to sasvim normalno ne pušiti. Ili ako djetetu pokušavamo usaditi vrijednost nesebičnosti, to znači da mi moramo biti nesebični. Ako želimo djetetu usaditi vrijednost ili prenijeti vrijednost dobrote, lijepog ponašanja i tako dalje, znači da to sve moramo mi demonstrirati u svom ponašanju. Nije moguće očekivati da će dijete samo tako odjednom postati zrela osoba. Ne, to zahtijeva jako puno truda, jako puno ulaganja, jako puno strpljivosti i tako dalje. I rezultat postaje da dijete postaje zrela odgovorna osoba. Brižni roditelji postavljaju određena pravila i propise, ali istodobno iz velike ljubavi odgajaju djecu uz veliku toleranciju i ljubav. Bhakta ili sljedbenik škole ljubavne predanosti je vrlo tolerantan. Što smo bliže Bogu, poniznili smo. One koji su daleko od Krišne, iz ravnoteže izbacuje sve što se god dogodi u njihovoj okolini. Naučiti se toleranciji jedna je od najvažnijih odgovornosti onih koji su članovi neke zajednice, posebno duhovnih zajednica. Jer se tako, najveća odgovornost onih koji žive u društvu, nekoj zajednici, društvu bakta, jer se takvo druženje uspoređuje zapravo s bolnicom. U bolnici se nalaze mnogi radi liječenja. Katkada nastane prava zbrka, jer svatko boluje od drugačije bolesti i potrebno su mu drugačiji lijekovi. K tome postoji opasnost da se zarazne bolesti prošire na druge pacijente. Vrlo aktualno.
Slično tome, bakte kad kada gube vjeru, što je zarazna bolest koja se može proširiti, slično tome, bakte kad gube vjeru, što je zapravo zarazna bolest koja se može proširiti i na druge bakte ili praktikante ljubavne predanosti, i obrnuto, kada netko ima jaku, snažnu vjeru, ona se također širi i zarazi druge. Druženjem dijelimo s drugima ono što nam je u svijesti ili u svjesnosti. U materijalnom svijetu ne postoji neutralno druženje. Ili dajemo, ili primamo. Svaka konstantna interakcija je mogućnost da dajemo i da primamo. Idealno je ako i dajemo i primamo duhovno. Ali vrlo često ćemo biti u situaciji da dajemo duhovno, ali u forumu u kojem dajemo ne dobivamo natrag duhovno. Stoga je važno da pronađemo izvore s kojih mi pijemo također. Jako važno. Da nađemo izvore inspiracije, nadahnuća koji u nama održavaju tu vatru ljubavne predanosti. Kako bismo mogli zapravo stalno davati. I jednako tako, ako primamo, važno je da shvatimo, da prepoznamo da nakon nekog vremena je važno također da dajemo. Jer ćemo izgubiti mogućnost primanja. Na koji način? Tako da ćemo postati familijarni prema tom što dobivamo. Izbanalizirat ćemo to jako često. Nećemo osjećati da je to nešto jako posebno, nego će to biti onako bez veze. Čak ćemo razviti neku vrstu, kako bih to rekao, tražim pravu riječ na hrvatskom, čak neku vrstu prezira. Nećemo moći cijeniti. Izgubit ćemo čak i mogućnost primanja. Zato je jako važno da postoji razmjena i primanja i davanja. I jednako tako moramo razumjeti da je naša svjesnost poput spužve. Onoj vrsti tekućine koju izlažemo spužvu, spužva će upiti. Ako se izlažemo materialističkom druženju, to uključuje materialističke emocije, materialističke misli, onda će naša svjesnost postati materialistička. Materialističko znači izvanjsko, površno. Ako se družimo sa duhovnom energijom, duhovnom svjesnošću, naša svjesnost će biti također duhovna. I već sam naveo negdje na početku ovog izlaganja da najvažniji aspekt razmjene druženja je zapravo slušanje, povjerljivo raspitivanje, otvaranje uma. To su jako važni aspekti. Bhaktivedanta Swami Prabhupada je objasnio da su komentari, njegovi komentari Bhagavad Gita, Shrimad Bhagavatama, zapravo njegove transcendentalne emocionalne ekstaze. Što znači da u tim tekstovima ćemo pronaći najdublju suštinu njegovog srca i njegovih osjećaja. Iz toga ljudi imaju osjećaj, dakle taj čovjek u tom tijelu u kojem je bio živio od 1896. do 1977. nije prisutan. Međutim, on je živ u svojim knjigama. Bhakti Tirtha Swami također od 2005. 6. nije prisutan u tijelu kojem smo ga poznavali. Neki od nas smo imali sreću da smo bili u njegovom društvu, imali mogućnost vidjeti demonstraciju ovog o čemu on piše, ali on živi dalje u tim tekstovima, jer to su njegova najdublja uvjerenja. Stoga je i ovdje rečeno da osoba koja je svjesna da je vječno duhovno biće, djelić Boga, i koja je povezana u toj spoznaji kroz duhovno učeničko nasljeđe, ona osjeća suport svih tih duhovnih učitelja i prošlosti koji nisu živi u tim tijelima, ali najdublja suština tih osoba je prisutna u njihovim učenjima,
koja su također i ovjekovječena njihovim dijelima. Dakle, ta učenja su živjela i u njihovim dijelima i ostaju kao trajna vrijednost. I stoga nerijetko čitamo biografije takvih velikih svetih osoba, jer su veliko nadahnuće i način opunomoćenja duhovnom moći i energijom. Ali ovdje je zapravo istaknuto da to načelo tolerancije je izuzetno važno. Strpljivost, tolerancija, biti sposoban, Prabhupada objašnjava da je tolerancija biti sposoban tolerirati uvrede. I onda daje primjer najviše razine tolerancije koju je demonstrirao Isus Krist, koji je čak bio zabijen na križ i tolerirao je to. Bože, oprosti, ne znaju što čine. Dakle, to je ono, najviše razina. I u Bhagavad Purani, u jednom komentaru, u drugom poglavlju Šrimad Bhagavatam, je objašnjeno da je služenje duhovnih osoba koje su svoj život posvetili širenju slava Boga zapravo najveća služba koju osoba može učiniti i da takvo djelovanje uklanja sve što smeta u srcu živog bića kako bi obožavanje, služenje i ljubav prema Bogu postalo potpuno prisutno kao nešto što je definirano kao neosporna činjenica. I u komentaru na taj tekst Mašta Preša Badrešu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavati Uttama Shloke Bhakti Bhavati Naishtiki. To je prevod. U komentaru na taj tekst Prabhupada objašnjava da takve velike duše koje su svoj život posvetili širenju slava svetog imena ili slava Boga zapravo žive da bi služili druge i nerijetko se događa da njihova služba neće biti prepoznata. Da će biti vrijeđani, da će biti čak i nasilno proganjani i onda navodi primjer Isusa Krista i Haridasa Thakura u bhakti tradiciji. Haridasa Thakura je bio bičevan na 22 tržnice. I tek kad su ga njegovi tlačitelji molili da umre više, jer će oni biti pogubljeni, on je tad kao umro, ali vrlo brzo, kad su ga bacili u rijeku, vrlo brzo je došao kako se to kaže, vidnoj svjesnosti. Stoga, mi imamo tu tendenciju, kao što ovdje kaže Bhaktisiddhanta Swami, doživjeti sve kao napad na nas. Ako se sjećate, negdje je to opisao. Da. Da nas svaka situacija zapravo uznemirava i svaku situaciju doživljavamo kao napad i ne možemo je tolerirati. To je simptom da smo diskonektirani, da je važno da postanemo ponovno povezani. I zapravo želim reći vrlo važnu stvar, da duhovna zajednica nije objekt gdje ljudi žive i rade slične aktivnosti. Zapravo nije samo objekt gdje ljudi žive i rade slične aktivnosti, već je zapravo interakcija. Duhovna interakcija ljudi gdje jedni druge doživljavamo kao obitelj, božansku obitelj koja nam je data da uz tu božansku obitelj puno lakše rastemo, možemo tako reći. Naravno, zajedništvo se očituje i kroz različite vrste podrške, ne samo emocionalna i moralna podrška, nego i praktične podrške, gdje jedni drugima pomognemo, ne znam, ovaj seli namještaj pa mu treba pomoć. To je sve određena vrsta zajedništva i razmjene u zajednicama. Ali najvažniji aspekti tih razmjena su zapravo da jedni druge oplemenjujemo stavom nesebične ljubavi. To je zapravo najvažniji aspekt zajedništva. I to ima nevjerojatnu moć. Radhanath Swami objašnjava, s ovim ću završiti, da u ovom svijetu svega ima dovoljno. Jedino čega sustavno i kronično nedostaje je nesebičnosti, nesebične ljubavi. Tog nedostaje.
Jer svi problemi s kojima se čovečanstvo susreće, znači i na individualnoj razini i na kolektivnoj ili globalnim razinama, su zapravo nedostatak nesebične ljubavi. Nedostatak duhovne vizije koja omogućava nesebičnu ljubav. Jer kako je moguće da postoji takav nesrazmjer u raspodjeli resursa? Znači imamo ljude koji imaju nevjerojatno obilje i bogatstvo, i isto vrijeme imamo ljude koji umiru od gladi. Kako je to moguće? Jer očigledno nema dovoljno empatije, niti političke volje, niti sposobnosti, niti poticaja iznutra da se stvore uvjeti da barem imamo ono normalne uvjete za život, a onda također i za duhovni rast. Ali u isto vrijeme postoji ta individualna osobna odgovornost ukoliko zloupotrebljavamo mogućnost ljudskog oblika života i djelujemo narcisoidno, sebično, arogantno i tako dalje, onda zapravo sami djelujemo sami protiv sebe i dovodimo se u poziciju da budemo osiromašeni na svaki način. Ne samo duhovno, već i materijalno zapravo. I u tom smislu je jako važno razumjeti ova načela i pokušati asistirati jedni drugima da zapravo sazrijevamo u razumijevanju tih načela i u primjeni tih načela. Ja bih stao ovdje ako ima možda neko pitanje ili komentar. Vidjet ćemo što je ovdje. Hvala vam svima što nas gledate preko live streama i što odvajate vaše dragocjeno vrijeme za ovo druženje. Povlači što ima ovdje, da nam sve to imaš pitanje. Da, Ili komentar. imam pitanje, ali je li ima tu? Filip, pozdrav Filip. Nemam priliku redovito slušati, ali evo danas se poklopilo da mogu, i to onda kada se čita knjiga Bhaktivedanta Svamija, njegove knjige, to jest poruke, lekcije, u njima su fantastične. Njegove učenice održavaju stranicu na Facebooku i svakako preporučam popratiti. I zahvala meni, hvala tebi Filip, definitivno ćemo popratiti. Nema pitanja. Dharma. Imam jedno pitanje, samo mi je pitalac nestao. Isto, a nije bilo pitanje. Ne, bio je komentar. Hvala Filip. Okay. Ma to imamo da ti se to, kako si rekao, ekspresija ljubavi nije uvijek nježna, rekao si sentimentalna. Da, ili Da. ono, onako ugodno za osjetila i zoom. I onda sam biti razmišljao o tom odnosu roditeljskom, a može biti partnerski Da. bilo koji su uzroci te sentimentalnosti, zašto nekad roditelj kad bi trebao povući liniju i na taj način zaštititi dijete, to ne napravi. E sad, ja imam neke ideje o uzrocima, ali htio sam pitati tebe što ti misliš po tom nekom iskustvu. Pa prije svega, rekao bih da postoji više razloga. Najčešći je razlog nedostatak kompetencija i znanja i nedostatak najdublje ljubavi. Jer se bojimo da će to onda implicirati da dijete postane povrijeđeno, tužno i nećemo se moći nositi s tim Kak emocijama nezdrava djeteta. vezanost je. Neka vrsta nezdrave vezanosti. Ponekad postoji skroz obrnuta paradigma koja je jednako tako kriva ili čak i pogubnija, a to je da zapravo roditelji misle da moraju stalno disciplinirati dijete, ili ideja da kao iz ljubavi i prijateljstva žrtvovat ću čak i prijateljstvo da osobi pomognem, ali ću joj pomoći na način kako ja mislim da je to ispravno. Što je zapravo vrlo često ekspresija vlastitog ega,
i vlastitih projekcija svoje vlastite uvjetovane prirode na drugu osobu. Često je to obrazac ponašanja koje mi kao djeca usvajamo od naših roditelja, pa kad postanemo roditelji onda djelujemo na isti način. Ali jako je važno da postoji konzistentnost. I ja često govorim da ono što nedostaje ovom društvu je obrazovni kurikulum koji ima i predmet škola života, koja uključuje i partnerstvo i roditeljstvo. Jer, nažalost, mi o tome ne učimo, osim kroz vlastita iskustva. Školu teških udaraca. A ta vlastita iskustva su uvjetovana gunama materijalne prirode u kojem mi djelujemo, okruženjem u kojem odrastamo, i nešto što izgleda ispravno može biti skroz neispravno. Jako dobar primjer je tog opisan u Čajtanja Čaritamriti, kada veliki svetac Narada Muni sretne lovca mrigarija koji ubija životinje na pola. On ih zapravo ranjava i pušta ih da u agoniji, patnji, umiru. I Narada Muni ga pita, hej, što radiš ti? Pa ništa, ja lovac, ja ubijam. Da, ali za ne vidiš koja je patnja tih životinja. I mrigari uopće nije mogao se povezati s patnjom. Ali ne, tako je moj otac, tako je moj djed. Znači, parampara, učeničko nasljeđe je tu prisutno. I u čemu je problem? I tek kad je Narada Muni pokazao svojom mističnom moći posljedice koje će sam mrigari doživjeti zbog toga, kad je on vidio svoju agoniju, bol i patnju, kao reakciju na to, sad, tek se tad probudio malo. I u tom smislu, nekad ljubav znači da se moramo distancirati od nekog i pustiti ga da prođe školu teških udaraca, jer je to jedini način da nauči koliko je krivo to što radi zapravo. Nekad se dogodi da osoba prolazi užasne stvari i još uvijek ne nauči. I dalje je vezana za svoje uvjerenja. Da, jer smo mi tako zaključili da je to ispravno i ovaj potvrdio, onaj potvrdio, zato je to ispravno. Svi su potvrdili da to što ja mislim i osjećam je ispravno i zato je to ispravno. A oko tebe ono raspad sustava i tebe i tvog vlastitog sustava i sveg što te okružuje, ali ti dalje živiš u uvjerenju da je to ispravno. I nekad je potrebno nekoliko života da naučimo svoje lekcije, ali u konačnici se radi zapravo o nezdravoj vezanosti. Ljubav nije vezanost. Odnosno, ljubav je i vezanost i nevezanost istovremeno, što je užasno teško. Istovremeno biti skroz lud od vezanosti i skroz odvojen. Kako to moguće? I posebno kad si roditelj. Da. Roditelji, ako su nezreli, onda se odvežu tek kad ih dijete uvrijedi ili povrijedi. Da, da. Ali roditelj koji može biti uvrijeđen i povrijeđen od djeteta ima ozbiljan problem s roditeljstvom. To je zapravo, ali to tek tad se kao roditelj odvoji, kao, jer je zapravo povrijeđen mu je ego. Ali ponekad roditelj mora prihvatiti činjenicu da dijete ima svoj životni put koji je njegov obrazovni kurikulum, i suočavanje sa različitim izazovima na tom putu je nešto što roditelj ne može preuzeti za dijete. Ono što roditelj može učiniti je da odgoji dijete na način da ga opunomoći vještinama i alatima kako da se suočava sa životom. Ja sam imao to prekrasno iskustvo da sam stvarno imao ono baš izuzetno zapravo divne roditelje, s čim metodama se često nisam slagao jer su previše zadirala u moju privatnost i moja ljudska prava. Ali s vremenom sam shvatio koliko je to zapravo bilo blagotvorno. Kad sam imao 16 godina, otac mi je rekao, dragi sine, ja te više ne mogu oblikovati. Što sam te naučio? Naučio sam te samo se molim i nadam da ćeš biti sposoban to primijeniti. I od tad se on fakat nije miješao više u moj život.
Naravno je, ako bi ga ja pitao za savjet ili nekakvim prijateljskim sugestijama, ali ono, roditeljskim autoritetom ne. Jednostavno ne. Ali u nekim ranijim fazama mog djetinjstva su se postavljale granice što je prihvatljivo ponašanje, što nije prihvatljivo ponašanje i zašto to ponašanje prihvatljivo, zašto to ponašanje nije prihvatljivo. I u načelu zapravo ja osjećam, to sam pričao na niz situacija, osjećam veliku zahvalnost na majčinskoj ljubavi i na očinskom usmjeravanju u smislu da kad vam netko pomogne da kontrolirate um, osjetila i ego, jer to kao dijete jako teško možete, ta osoba je najveći prijatelj i dobronamjernik. Jer u načelu kad dođete u neku životnu dob koja je ono kao što je pubertet, kao što su gdje hormoni prorade i tako dalje, a ovladali ste tim vještinama kako biti usmjeren, onda zapravo postanete skroz samodostatni u mnogim aspektima života, što je fantastična stvar. To je zapravo izuzetno važno. Tako da, roditeljstvo je umjetnost u biti. To je stvarno umjetnost. Kako da djetetu ono takvu takvu ljubav i takav osjećaj takav osjećaj da ne možete živjeti bez tog djeteta, a u isto vrijeme postaviti određene granice i biti nevezan za ono cmizdrenje i ne znam što sve ne, što je ono sastavni dio odrastanja, to je zapravo umjetnost. Nažalost, ja mislim da je veliki problem danas što mi svi živimo zapravo super multitasking i roditelji nemaju dovoljno vremena za djecu. Djecu više odgajaju, Niti za sebe. pa čak ni za sebe, da. U mojem djetinjstvu roditelji su radili od do i to je to. Znači od 2 do 6, od 6 do 2 ili od 7 do 3 ili eventualno ako je druga smjena, ne znam, od 2 do 10. Ali svo ostalo vrijeme su oni tu u obitelji. Nije ono da si na telefonu, na internetu, pa ostaješ prekovremeno, pa i ovdje i ondje i putuješ 3 sata do posla i 3 sata s posla i u principu nemaš uopće vremena za svoju djecu. To je najveći problem danas. Ok, čak i ako je takva situacija, ali ako postoji obrazovni sustav koji onda osigurava kvalitetnu brigu, a to znači da ne može biti preopterećen sa previše djece, premalo pedagoga, to isto može funkcionirati. Dakle, ako su ti pedagozi stvarno osobe koje su obrazovane ne samo tehnološki u smislu kompetencija, već i emocionalno i tako dalje, onda bi to moglo funkcionirati. Ali, nažalost, posebno u gradovima ti sustavi ne funkcioniraju, velikim gradovima i to je veliki izazov. Tako da u tom smislu, a mislim, evo, vi oboje možete iz prve ruke vjerojatno potvrditi da je to tako Je, čak si i prijetnja ako pokušavaš nešto da napraviti, više je nego narušavaš pohvalno, sustav da, više koji nego je zapravo pohvalno nego što disfunkcionalan. znamo. Da. Tako da smatram da taj obrazovni kurikulum škole života mora postojati, ali isto tako mora postojati politička volja da se osiguraju normalni uvjeti za život ljudi, kako bi se zapravo onda ta škola života mogla i primijeniti. To znači i management života zapravo da funkcionira na taj način. A to ponovo opet znači da ta škola života mora uključivati da sustav vrijednosti ne može biti temeljen na odlici strasti, a to znači posjedujem, dakle vrijedim. Što više materijalnih resursa posjedujem, to znači da sam uspješniji, već se uspjeh i sreća moraju definirati kroz odliku vrline. A to znači da posjedujem kvalitete, posjedujem ljudskost, posjedujem sustave vrijednosti koji su najdivniji, samilost, tolerancija, ljubav i tako dalje. To je važno. Evo ovdje ima jedno pitanje. Nadam se da sam ti odgovorio na Jesi, pitanje. naravno, hvala ti. Vjerujem da osobe koje se baš detaljno bave tom temom mogu još puno više reći, ali evo, to je. Ponekad osjećamo da nismo sebični, ali smo lijeni izraziti ljubav, službu. Otkud ta
Ljenost dolazi. Jako važno pitanje i to pitanje je definirao veliki učitelj, odnosno odgovor na to pitanje je definirao veliki učitelj škole ljubavne predanosti, Vishvanatha Chakravarti Thakur, u svojoj knjizi Madhurya Kadambini, gdje govori o četiri vrste anarti ili onog što ometa zapravo našu ljubavnu predanost. I svaka od tih četiri ima četiri podgrupe. Tako jedna od tih grupa je su uvrede i one su definirane kroz uvrede svetom imenu Boga, uvrede duhovnom učitelju i svetim osobama, uvrede drugim živim bićima i uvrede u primjeni načela bhakti joge, zatim četiri vrste neznanja, zatim, a neću sad sve govoriti, i četiri vrste slabosti srca. I u načelu taj problem ljenosti ili apatije dolazi od slabosti srca. A slabost srca ima svoj korijen u vezanostima za materiju i u konačnici rezultaciju neznanja, duhovnog neznanja. Jer recimo postoje četiri vrste neznanja. Neznanje o tome tko smo mi, neznanje o tome tko je Bog, neznanje o našem odnosu i neznanje o tome koje su zapreke na putu primjene bhakti joge. I dakle, to znanje i slabost srca se očituje kao vezanost za sve ono što nije povezano s Krišnom i također vezanost za osjetilnu ugodu koja nam je jedina alternativa u nedostatku vezanosti za Krišnu. I stoga tu nastaje zapravo ta apatija ili ljenost. Samo sekundu. Niste gladni ili nešto? Ok. Ivana? Vidimo se. Dalne. Preporučam ti da proučiš tu temu u knjizi Nektarski ocean svetog imena ili u knjizi koju je prevela Ljerka Kvaternik, koja nas možda i sluša, Trilogija predanosti. Čini mi se da je Trilogija predanosti. U njoj se nalazi i Madhurya Kadambini gdje je opisano to, ali zapravo moj duhovni učitelj Satchidananda Svami u svojoj knjizi Nektarski ocean svetog imena govori o svemu onom što je zapreka ili prepreka na putu primjene bhakti joge i tamo zapravo objašnjava te četiri vrste prepreka i objašnjava, zapravo to je citat iz Madhurya Kadambini gdje objašnjava kako one djeluju. Dakle, ta ljenost ili apatija dolaze zbog, nažalost, previše izloženosti utjecaju materijalne energije i održavaju se na taj način. Način kako to riješiti je da učinimo svjestan napor kako bismo osvijestili važnost djelovanja u raspoloženju ljubavnog služenja i da prepoznamo da to možemo demonstrirati u svakodnevnom životu, praktično svim životnim situacijama. Dakle, ako doživljavaš svog muža kao, a ovo je moj hubby, muž dragi, znamo se, onda ćeš biti možda nedovoljno pažljiva. Ali ako osvijestiš, ovaj moj muž je zapravo djelić Krišne i životni partner koji mi je dat da s njim rastem, onda ćeš moći svoju razmjenu, kako bih to rekao, bračnu razmjenu podići na višu kvalitetu da to postane zapravo način na koji možeš izražavati svoj stav ljubavi i služenja i prema Bogu, jednako tako prema djeci, prema susjedima, prijateljima, kolegama, u kojoj god životnoj situaciji se nalazili.
Dakle, znanje nam omogućava da promijenimo percepciju. I također taj viši ukus povezivanja s Bogom nam omogućava da budemo nadahnuti novim i novim entuzijazmom. Također, Rupa Goswami u Nektaru podučavanja objašnjava da postoji tih šest načela koji potiču bhakti i šest načela koji sprečavaju bhakti. I među onima koji potiču je ucehan ili entuzijazam. Biti entuzijastičan znači dati srce. Tamo gdje daš svoje srce, tamo si skroz prisutan i zapravo tu ljenost možemo nadići na taj način. Naravno, to je posebna tema, možda jednom pripremim predavanje samo na tu temu, ali evo čisto da ne dužim previše. Ok, s obzirom da nema više pitanja, možemo ovdje stati i vidimo se onda kroz neko vrijeme opet. Sutra se družimo na ovaj način u zajednici slušatelja. Zajednica sretna duša. Sutra je zajednica sretna duša u serijalu Sretna duša Gianni Vas. Će pričati, ne znam da li o tako je to bilo ili nešto drugo, ali u svakom slučaju zanimljivo, poučno i zabavno. I tako to, želim vam život duhovne povezanosti i do sljedeći put. Srdačan pozdrav i laku noć.